U proteklom su razdoblju na području Umaga već rekonstruirane tri manje predškolske ustanove, čime su povećani smješteni kapaciteti. Vrtiće sada pohađa šestotinja kumaških mališana, a gradnjom novog centralnog vrtića Umag će nakon punih 40 godina dobiti novi moderno opremljeni prostor u kojem će biti smješteno 10 odgojnih skupina. Investicija sama po sebi sa okolnim radovima je teška otprilike 35 milijuna kuna. Zaista je zahtjevna. Na njoj smo radili. Započeli smo 2010. godine. radili se o jednom konceptu istarskog sela sa 10 kućica. A radi se o nastavku sustavnog ulaganja u predškolski odgoj u okviru projekta Umag grad djece 2010-2020, kako bi se osiguralo dovoljno mjesta za sve umaške mališane. U gradu umagu nema liste čekanja za djecu svako dijete ima svoje mjesto u vrtiću postoje pedagoški standardi koje je grad umag jedan od rijetkih gradova u republici hrvatskoj koji ih udovoljava znači otprilike osam odgajateljica po djetetu mi smo negdje na 8,3 i imamo nadstandard u predškolskom odgoju Novi će vrtić biti opremljen adekvatnom sportskom dvoranom, najsuvremenijom kuhinjom te centralnim sustavom upravljanja. Biće to prilika i za nova zapošljavanja stručnog kadra. A ono što je bitno i posebnost ovog vrtića je da će udovoljavati svim prostornim i pedagoškim standardima, prostornim iz jednostavnog razloga što smatramo da je nužna izgradnja novog centralnog vrtića koje će zadovoljiti potrebe sljedećih 40 godina. Trenutno u Umagu djeluje deset prečkolskih ustanova, a intencija je da se taj broj svede na sedam vrtića. Centralizirani sustav smanjit će dodatne troškove, ali i osigurati bolje uvjete boravka djece. Uz dovršetak ovog najvećeg zahvata u predškolskom odgoju, namjera je do 2020. godine do kraja obnoviti i sve područnje vrtiće u okolnim mjestima.